Ovo je crkva Svetog Ante pored Slavonskog Broda, a koja je i povod pa smo mi ovdje došli jer tu služi naš prijatelj koji je premješten iz Dalmacije ovdje kod Slavonskog Broda u Slavoniju. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše, amen. U pekom potajku slavnom, razmatraćemo kako je blažen djevicu Mariju, uklonilo presvetu trojstvo za kraju neba i zemlje. I razmatraćemo. Sveta Marijo, Majko Božja, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utroba tvoje, Isuse. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše, amen. Moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše, amen. Gospodine Sok, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utroba tvoje, Isuse. Nas dvojica svećenika i treći je dođe negdje i naš prijatelj sa fotoaparatom smo se zaputili jutros od Mostara do Livna da bi bili gosti prijatelji vašem župniku dom Pol ili ocu ili patru kako vi dođete Pol. Mi smo svi prijatelji već više godina i Šibenika. I bili smo u njegovom rodnom kraju u Sierra Leone 15 dana. Pa evo, prijatelji, mi ne dođemo k vama u Podrinje, ne 15 dana, nego 3 dana, dana, svakog gosta dosta. Tako da, evo, došli smo pohode da podržimo tu kod vas kao župnika u Slavoniji i oko Slavonskog Broda i vašu župi Svetoga Ante. Slavite na svetu misu i na radost svemogućeg Boga i na radost našeg srca. Neka Bog bude blizak i nek bude duši našoj oproštenje svih naših pogrešaka. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Gospodin s vama. Riječ Božija koju ćemo čuti govori o svetom Pavlu. Životopis svetoga Pavla znate. Ali jedna rečenica kao je inspirativna za isti savjest i početak svete mise može biti negdje ova. Svetom Pavlu se Bog objavljuje kao misterij, kao tajna. I tek on tada danas spoznaje tko je to Bog u veličini, u otajstvu. I kad je spoznao, 100% se dao kao misionar u širenje Božje riječi po tadašnjem poznatom svijetu. Hoće se reći, nama se Bog objavljuje kao tajna koji ne možemo spoznati, kao otajstvo. Ali on nas traži da mi budemo riječ njegova današnji svijet. Po svetom Pavlu su ljudi prepoznavali ovo je nešto posebno, nešto dobro, nešto bolje nego nešto smo mi. Može li današnji svijet po nama, koji smo katolici, sljedbenici riječi Božije, prepoznati ovi su stvarno nešto posebno, bliski Bogu za kojim idemo. Budemo stvarno na zvanje koji nas hoće reći sluge Božije duše. Ni u boljom smislu, samo sluge Božije riječi. U svemu onome u čemu nismo svjetlo, o kojem će ljudi prepoznati Boga, u čemu nismo sluge Božije riječi, čitanje poslanice svetoga Pavla apostola Efežanima. Braćo, zacijelo ste čuli za rasporedu milosti Božje koja mi je dana za vas.
Objavom mi je obznanjeno tajstvo kako nekom ukratko opisak. Čitajući to, možete dokučiti kako ja shvaćam Kristovo tajstvo koje nije bilo obznanjeno sinovima ljudskim drugih naraštaja. Ono je sada u duhu objavljeno svetim njegovim apostolima i prorocima. Da su pogani su baštinici i su tijelo i sudionici obećanja u Kristu Isusu po evanđelju, kojega postalo poslužiteljem darom milosti Božje, koja mi je dana djelotvornošću snage njegove. Meni, najmanjemu od svih svetih, dana je ova milost. Poganima biti blagovjesnikom neistraživog bogatstva Kristova i osvijetliti raspored otajstava. Hvalite Gospodina, prizivajte ime njegovo, objavite narodima djela njegova, razglašujte uzvišenost imena njegova. Zdravite crsti vodu, sisom spasima. Pjevajte Gospodinu, jer stvori divote, neka je to znano po svoj zemlji. Kličite i radujte se, stanovnici Siona, jer je velik među vama svetac Izraela. U ono vrijeme reče Isus svojim učenicima, ovo znajte, kad bi domaćin znao u koji čas kradljivac dolazi, ne bi dao prokopati kuće. I vi budite pripravni, jer u čas kad i ne mislite, sin čovječi dolazi. Na to će mu Petar, Gospodine, govoriš li tu prispodobu samo za nas ili za sve? Reče mu Gospodin, tko li je onaj vjerni i razumni upravitelj, što će ga Gospodar postaviti nad svojim poslugom, da im pravo vrijeme daje obrok? Blago onom sluzi, kojega Gospodar kada dođe, nađe da tako radi. Uistinu kažem vam, postavit će ga nad svim imanjem svojim. No rekne li taj sluga u srcu, okasnit će Gospodar moj, pa stane tući sluge i sluškinje, jesti, piti i opijati se, doći će Gospodar toga sluge u dan koji mu se on ne nada i u čas koji ne sluti, rasjeći će ga i dodijeliti mu udes među nevjernicima. I onaj sluga, što je znao volju gospodara svoga, a nije bio spreman ili nije učinio po volji njegovoj, dobit će mnogo udaraca. A onaj koji nije znao, ali je učinio što zaslužuje udarce, dobit će malo udaraca. Komu je god mnogo dano, od njega će se mnogo iskati. Komu je mnogo povjereno, više će se od njega iskati. Riječ Gospodnja. Slava tebi, Kriste. U istinu, sveti Gospodine, izvor je svake svetosti. Tebe zato molim, rosom duha svoga, posveti ove darove, da nam postanu jelo i krv Gospodina našega Isusa Krista. Kad se dragovoljno predao nam, on uze kruh, tebi zahvali, razlomi i dade učenicima svojim govoreći. Uzmite i jedite od ovoga svi. Ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako pošto večeraše uze kadeš, ponovno ti zahvalim i dalje učenicima svojim govoreći. Uzmite i pijte iz njega svi. Ovo je kadeš moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude, na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen. Tajna vjere. Tvoje se, Gospodine, navješamo. Tvoje se, Gospodine.
Slaveći dakle ispodnje smrti i uskrsnuće Tvoga Sina, prinosimo Ti, Gospodine, kriju života i kralje spase, i zahvaljujemo Ti što si nas pozvao, da stojimo pred Tobom i Tebi služimo. Smirno Te molimo, da nas priče snige tijela i krvi Kristove, Duh Sveti sabere u jedno. Spomeni se, Gospodine, crkve spoješenog svijeta, u savršenoj ljubavi, dajemo svako našem hranju i biskupu našim čurom i sveukupnim svećenstvom. Spomeni se i naše pokojne braće i sestara koji usnuše u nadi sa snuća i svi koji preminuše u tom smilovanju, privedi ih svijetu svoga lica. Molimo Te, smiluj se i svima nama, da zavrijedimo biti sudionici vječnoga života, s blaženom Bogorodicom Djevicom Marijom, s blaženim Josipom njezinim završnikom, s blaženim apostolima i svima svetima koji su živjeli u Tvojoj ljubavi, da Te hvalimo i slavimo po Isusu Kristu, Tvome Sinu. O Kristu i s Kristom i o Kristu, Tebi Bogu Otcu svemogućemu, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava u sve vijeke vijekova. Dok smo putovali u Glavu, stalno smo nešto razgovarali, da bi ubili malo vrijeme, ali isto tako da bi učinili ugodnost putovanja. I nešto lijepo je čelicu jednog našeg pjesnika, s dobrim uvijek dobro, s nikim zao, srca svoga glas, nikad zatajiti nemoj. Pa neka to bude poticaj i molim za naš, da izrečemo dobrom Bogu, da nas oslobodi zla, a naše srce sačuva isto tako lijepim i ugodnim. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji, kruh naš svakodnevni daj nam danas, i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u nesreću, nego izbavi nas od zla. Izbavi nas, molimo, Gospodine, od svih zala. Daj milostivo miru naše dane, da s pomoću Tvoga milosrđa budemo svaka i slobodni od grijeha i sigurni od svih nereda, čekajući blaženu nadu, dolazak Spasitelja našega Isusa Krista. Gospodine Isuse Kriste, Ti si rekao svojim apostolima, mir vam ostavlja, mir vam svoj dalje. Molimo, ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve. Dar joj mir i jedinstvo kako je volja Tvoja, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen. Mir Gospodnji bi uvijek sa svima vama. I s Duhom Tvojim. Jagajuće Božije. Evo jaganjica Božije, evo onoga koji uzima grijehe svijeta. Pozvani smo na Božju jaganjicu. Gospodine, nisam dostojna da umičeš u okrog moj, nego samo reci riječi i ozdravit ću dušu. Gospodine, i ovo nas službom približi nebeskoj crkvi. Prati nas vremenitom pomoći i uči vječnoj mudrosti o Kristu Gospodinu našem. Pozdravljam moj naš prijatelj koji su došli da mene osjeti. Vi malo osjetite. Mi smo postali braća
mi smo više prijatelji. Mi smo išli u Sjeranjevu prije 2 godine. Nas četvero bile, nas četvorica bile izvresno posjet. Zahvalim Bogu što oni su došli nakon 7 sati vozne iz Mostara, iza Mostara, okolo Mostara su došli. Kad bio sam u Šibeniku, bilo je kraći za mene i za nje da dolazi kod mene. Trebao sam samo 2 sata iz Šibenika do nje. I onda oni su isto trebali 2 sata, onda dolazili su kod mene. I sada mi smo malo daleko, 7 sati? 6-7, vidi. Oni su došli od ljubavi. Imam puno takvih prijatelja u Dalmaciji, u Hercegovini. I bilo je meni tamo jako lijepo. I pozdravljam naš brat isto jeste Stojan, koji je tamo, on djeluje na Visovcu, tamo koji je odgojitelj. I pozdravljamo isto našega prijatelja iz Livna. Bio sam u njegovom kući isto u Livnu. I pozdravljam našega prijatelja isto Mladen, fra Mladen je u župi u Bukovici, tamo između Livna i Tomislavgrada. Išao sam tamo redovito. I pozdravljam našega voditelja pred Bukrevo misu, don Ljubo Planinić. Isto je župnik u Kruševcu, tamo nedaleko od Međugorja. I kad god mi ćemo ići tamo u Međugorje na vodočast, on je blizu, njegova župa nije daleko od smetišta. I puno hvala, oni će biti s nama, tako oni su rekli, 3 dana, ne 15 dana. Oni su došli 2008. do mene, od 6. kolovoza do 25. kolovoza. Onda smo se vratili zajedno u Londonu, prije oni su otišli, oni su bili kod naši, isto u Londonu, bile isto neupisivo dobro. I oni su bili sa mnom i sada mislimo da oni su došli ovih danima, oni će biti s nama. Don Ljubo je prijatelj i kolega velečasnik David, znate David, malo devlja, malo jači. I još jednom pozdravljam prijatelji i dobro nam došli. Međugorje, onda u Kruševu, malo je potrebno tamo Dunav, ali
sigurno ćemo se pogoda vidjeti, jer je to firma bolje nikad nego li nikad. Želim vam svima lijepu i ugodnu večer. Gospodin s vama. Da gospodin vas se mogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Pođite u mir. Dragi prijatelji, Pol, evo nas u Slavonskom Brodu, nakon što smo se družili, dakle, već nekoliko godina u Madaleni, pored Šibenika, gdje si boravio dolje, sad si u zadnjim premještajima došao ovdje u Slavonskom Brodu, pa evo, posjetili smo te i došli smo vidjeti kako si, u kakvom si ambijentu, pa da povučeš jednu paralelu. Evo, kako je u odnosu na Madalenu ovdje u Slavonskom Brodu, kako su tvoji dojmovi prvih, evo, par mjeseci? A ovako moram dodati za braće. Ne samo Madalena. Tako je. Da neka je ne vrijedim za braćane. Tamo isto dijelio sam. Dijeluje samo za braću i Madalena župe. Dvije župe, dvije male, male župe. 5 godina bile mene izvršne, nezaboravljene uspomene godine u Šibenskoj biskupiji. I prije 2 mjeseca došao sam tu u Slavonskom Brodu, u Podvinjuku Slavonskog Broda. Ali prije Šibenika ili prije Zabrača i Madalene bio sam u Osijeku. Tamo mi smo dijelili, jer 5 godina isto bio sam u Osijeku. A je moj prvi i pastoralno duga angažmovuć u Jakovačkoj Osječkoj na biskupiji. Bilo je u župi svetog Mihajla. Sveti Mihajl je bio moje prva pastoralno službeno. Angažmo u Jakovačku Osijeku na biskupija, uz socijalni skrip domovima u Lužnoj ulici, ulica i ona Zagrebačkoj, i ona Vinkovačkoj, tamo 3 doma, i ona još dom za fizični bolesni u Martina Dubatovoj. I onda došla sam tu nakon 5 godine u Šibeniku i došla sam tu. Sve je za mene dobro, po mene. Bilo je meni jako teško da dolazim tu opet, kad mi smo jako dobro povezani, ali mi smo uvijek na raspolaganje da mi idemo gdje imamo potrebe. Više potrebe od gdje mi smo. Ona Podvinja je bilo više potrebe. Moji iz Rima su mene zapovjedili. Nije bio dijalog ili razgovor. Nije bio pitanje ako ja želim. Nije bio taj pitanje, ali mi smo poslušni. Poslušno došao sam tu. Od 20. kolovoza. Da. Danas je 21. listopada, to je točno 2 mjeseca. 2 mjeseca, tako je. Kad se povuče jedna paralela, dakle, evo, dolje je dok si bio u Zablaću i Madaleni, i ovdje je zahtjevnija župa i veća župa, sigurno da je i puno više pastoralnih obaveza, pa evo ovako malo da povučeš jednu paralelu. Sigurno da je ovdje zahtjevnije. Jako. Da. Jako zahtjevna župa. I svaki dan ima svoje izazove. Dobro. I zadovoljan sam i sretan sam. Moja sreća još je ista. Moja radost ništa nije mijenjala. Ja sam uvijek stalno na pokretu. Tako je, u službi si družbe. U službi službe, kako biste došli, nisam rekao vama da imat ću vjeronauk ili katekezu za krizmanicima. Imao sam 8 i 30.
odnosno od pola 9 do 9:15 mi smo završili, 9:10, 5 minuta ranije mi smo završili. Juče bilo je isto, to podvijem. I sutra nam pasmano vječer. Svako večer imamo nešto. Juče imali smo krizmanice u podvijem, nije 40-ak. Danas u Bukovilu je 30-ak. I sutra imamo pasmano vječer. Neki papire morao završiti sutra pre sastanka. Da predstavite, moj prvi sastanak baš pastorno vijeće. Imali smo ekonomsko vijeće prije tjedan dana. Imali smo roditeljski, prvo pričesnici, roditeljski krizmanici i ostali roditeljske prve godine srednje škole. Nismo još imali, to su oni su imali prvi krizma iduće godine. Jedna sastanak s njima ne nije bitno sada. Dobro, ko sačinjava ovdje pastoralno tvoji suradnici? Koliko vas ima ovdje i kako djelujete? Mi smo trojica u zajednici. Ja, pata Linus i pata Josafat. I Josafat sada on bude to i Zagrebu. Dobro. I aktualno mi smo dvojica. Ja i pata Linus. Mi imamo dobro ekipu u grupi, imamo dosta dobro i dobri ljudi. Pastoralni suradnici. E, to je lijepo. Župa je velika, zatjevna, ali još imamo neki dovoljni ljudi, neki moraju i mjesto nagrade. Da. Pa je li planiraš navratiti kod nas dolje u Hercegovinu, koji put? Naravno, tamo bilo je mene isto izvrsno. Kad bio sam u Šibeniku, nisam bio samo u gradu ili u Grusovi. Poširio sam moj, posjetio sam puno ljude, ne samo u Šibenskoj, nego u Hercegovini, kod vas, i Splitsko, u Makarskoj, na biskupije, bio sam svugdje. I ja veselim se da opet vratim tamo. Ali ako ovdje kaže da dom je gdje srce, jer našao sam tu moje srce, je dom i tamo kako je bilo, ja sam uvijek na raspolaganju. Super. Ti znaš za ovaj projekat što smo odlučili dolje u Sierra Leone pa ne napraviti ovaj centar, pa evo, ja bih volio kad bi našao jedno vrijeme sada do Božića, da dođeš dolje, pa da mi napravimo ono što smo pričali, jednu večeru u Širokom Brijegu, da pozovemo neke ljude, pa da prikupimo neki novac kako bi mogli evo, finalizirati ovaj projekat koji smo dole započeli. To ja bih rado došao, kako biste došli isto jedna večera, biste vidjeli koliko ja sam ga jako zauzete. Doći ću jedna večera, kao vi ste došli, ono sutra da moram vratiti to. O, super, bit će nam drago da dođeš. Doći je li ovako ljudski kazano, naravno, svećenici su na raspolaganju ljudima, naravno gdje i zajednica kao takva pošalje, a je li ti fali domovina rodna? Naravno, domovina meni fali. Ali Isus je rekao, tko god ostavi mamu, tatu, brata, sestru, će dobiti. I dobio sam isto mamu, bilo gdje, sa arapskima, sada muslimanima u Ađer, dvije godine došao sam mamu, došao sam brate, braću, dobio sam sestru. Bilo gdje mi smo, ja uvijek kažem i vjerujem da stranac sam svugdje, ali ja sam bilo gdje kod kuće. Osjećam se bilo gdje kod kuće. Je li vidiš što se tiče pastoralnog djelovanja, naravno, pretpostavljam da je ovdje zahtjevnije. Recimo, dolje dok se bio u Dalmaciji, to je jedan sasvim drugačiji stil življenja, gdje su ljudi puno, recimo, preko godine vani, preko ljeta tek dođu tude. Ovdje su ljudi cijelo vrijeme, je li tako? Cijelo vrijeme, da. I ovdje je ustoličeno, dakle,
ima pastoralno vijeće, imaju ministranti, imaju svašta nešto, ono što župa kao takva ima. Dakle, očito treba puno i raditi, jel tako? Treba biti prisutan. Biti prisutan ovdje i baš svjedočiti ono što čovjek svećenik kao takav treba činiti. Jel? Tako treba. Da. Do sada imamo oko 64 sprovoda. Da. Koliko župa broji žitelja? Kažu 6000. Oko 6000? Oko 6000. Imate i filijalne crkve? Imamo četiri. Ovaj je centralna. Centralna župna crkva i još tri filijalne. Imamo Rastušije, imamo Tomicu, imamo Bukovlje. I stignete to sve, jel? Stigne svoj. Mi imamo 6 misa nedjelom. Da, kad se ima ljubavi, kad se ima ljubavi i spremnosti na služenje. Spremnosti, da. Nije teško. Za mene dosta je. Mi smo ovdje došli danas kao prijatelji. Da. Naravno, mi bi željeli kompletirati one sadržaje što smo već radili i snimali za onaj dokumentarni film, pa ćemo i ovaj dio sigurno ubaciti, dakle, u ovaj film dokumentarni koji će uskoro, nadam se, biti ugledati svjetlo dana. Pa evo, drago nam je da smo danas vratili kod tebe, da smo te vidjeli, teba i tvoga brata, pa evo, imaš što poručiti nama dolje u našim prostorima. Vas, vi ste mene obradovali, vi ste bili sa mnom u mojoj kući, u mojoj rodnom mjestu, vi ste vidjeli mamu, kako mama je od radosti zaplakala, suza je tekla, ona je bila sretna. I biste opet došli to mene posjetiti, to je jako, jako dobro. Prvi biste pravi prijatelji. Prijatelji, većinom, koliko ja znam što je prijatelji, čekaju kad nešto dogodi, ona ide na posjet, ide na, recimo, mama mi je rekla da ona je bila jako sretna, da vi niste došli na njezinu sprovodu. Nego kad još živa. Većinom idu sa mnom, idu sa prijateljima kad nešto tužno dogodi, idu na zadnji pozdrav. Ali vi ste bili sa mnom i vi ste došli dok ja još živim. Neki bi došli kad ima sprovod, kad mi su čuli, neki još čeka. Moje dobro prijatelj koji ima puno u Šibeniku, u bilo gdje u Hrvatskoj. Kad ja ću umreti, oni će doći jedan dan da taj sprovod, ona ode odmah. Dok ja još živi, vi ste došli, to je puna radost. Puni san. Ako ja ću sutra ili bilo koji dan vi dolazite, opet vi ćete voziti ljude, da vi znate gdje čovjek je živio. Nego pita ljudi gdje je polje živio. Sada biste došli, kad još ja živim. To je mene jako dobro. Ponavljam. I zahvaljam i jako radostan što ste došli dok još živim. Vi niste došli na moj sprovod, nego dok još živim, da vi vidite kako sam je nakon 2 mjeseca. Kao da svaki mjesec mi smo susreli u Šibeniku, vi ste došli iz Bukovice. Kad god ste došli u Slimu, vi ste mene zvali, prijatelj, gdje si, možemo doći tamo, Anton Gust. Rekao sam te, možemo ti došli u to zavrat. Onda mi smo dogovorili, puno puta mi smo sreli tamo je na sredini ili tamo na mosti, mi smo popili, mi smo jeli, mi ste dali meni za Afriku, za bolnicu tamo gdje mi smo prenoćili i mi ste mene pozvali u Mostaru, ta večera bila je izvesno, bilo malo ljudi radi korone, ali oni su dali, mi smo dobili. Hvala. Činit ćemo i dalje dobro. Želimo ti blagoslovi ovdje kao što si bio i svugdje. U biti mi smo braća i moramo biti osjetljivi za sve ljude koji su potrebi bez obzira gdje su. Tako. Ili bili u Africi, ili u Kini, ili Madagaskaru, ili u Hrvatskoj. Ako možemo pomoći, bit ćemo biti za njih. Bićemo, evo, otvorena ruka i otvoreno srce. Evo ga, neka te Bog blagoslovi. Živio.